Nakon dugačke stanke i višegodišnjeg čekanja, jedno karting natjecanje konačno je održano na hrvatskom tlu. Tijekom vikenda 3. i 4. listopada u Virovitici je održana ne jedna, već dvije utrke za prvenstvo Hrvatske u kartingu. Organizator natjecanja bio je Automoto Karting Klub Kobra iz Virovitice. Evo, nakon 2,5 godine stanke, napokon 21. i 22. nagrada u Virovitici, prvenstvo Hrvatske u kartingu. Danas počinje prvenstvo Hrvatske u kartingu, a sutra završava i sve u Viroviticu. Potrudili smo se napravimo što je bolje moguće. Vidjeli ste po gostima koji su došli da je jako dobro popraćeno, tako da zadovoljni smo kao organizator. Prije svega velika zahvala Kobri Virovitica. Oni zaista su spasili ovu sezonu. Prvenstvo Hrvatske u kartingu se nakon 2,5 godine održalo na teritoriju Hrvatske. A evo, Kobra Virovitica na čelu sa Marijom Moslacem je skupila 26 vozača ovdje i održat će 4 utrke i praktički time su osigurali da Prvenstvo Hrvatske u kartingu u ove godine i bude. Zato sam jako sretan da Virovitica, koja ima veliku tradiciju u kartingu, nastavlja ovo i da ljudi poput obitelji Romić, poput Igora Tomljanovića i njegove tvrtke Becker, do grada Virovitice, gradonačelnika i svih njegovih suradnika i ostale institucije podržavaju ovaj objekt i ovu stazu i ovu utrku. Činjenica je da smo konačno predsjednik HAKS-a, a i ja, imali prilike doći u Viroviticu. Zašto u Viroviticu? Ne samo zato što se u Virovitici ovaj vikend spašava praktično prvenstvo Hrvatske u kartingu, nego upravo zato da bi se ocijenilo da li je ova staza dovoljno kvalitetna da bi uz postojeću nacionalnu licencu na njoj moglo biti održano i natjecanje, odnosno utrka u kartingu za prvenstvo CEZA. Tijekom ova dva dana vidjet ćemo o čemu se zapravo radi, što eventualno treba doraditi, međutim u svakom slučaju duboko sam uvjeren da ne samo HAKS nego i Bord srednjoevropske zone, odnosno popularnog CEZA, ne bi imao ništa protiv da se u Virovitici 2021. godine održi CEZ-ova utrka. Drago nam je što se ovo natjecanje ipak uspjelo održati. Došli su nam dragi gosti iz cijele države. Nadamo se da će se na godinu uspjeti održati ovo evropsko natjecanje, pa da ćemo upoznati još više dragih ljudi i da će se ti ljudi naravno još bolje osjećati tu u našem gradu. Pa evo, kao predsjednik kluba koji organizira prvenstvo Hrvatske u kartingu, zahvaljujem se svim sponzorima koji su nas podržali, prije svega Hrvatskom auto i karting savezu i predsjedniku gospodinu Davorinu Štetneru. Zahvaljujem se gradu Virovitice koji nas isto prate već godinama u našoj organizaciji. Zahvaljujem se tvrtci Romić Promet i obrtu Krančić iz Velikog Grđevca, jer bez njih ovoga ne bi bilo. Prvog dana utrke su vožene po suhoj i dobro pripremljenoj stazi ukupne dužine 829 metara. Ukupno je nastupilo 26 vozača iz 13 hrvatskih klubova, a među njima je bilo iskusnih vozača, čak i povratnika u svijet karting utrka, ali i vrlo mladih, novih sudionika ovog sporta. U klasi Baby Kart ovoga je puta bio samo jedan vozač, Dominik Štiglić iz autokluba Opatija Motorsport. Dobio je priliku odraditi krugove na virovitičkoj stazi, a nadamo se da će ovaj vikend biti dobar poziv drugim malim vozačima, te da će Dominik već na sljedećem natjecanju imati oštru konkurenciju. Četiri mlada pilota vidjeli smo u utrkama klase 2 Rotax Micromax. Najbrži među njima i u dvije subotnje i u dvije nedjeljne vožnje bio je Vito Gajski Kustec iz autokluba Ivanić. Iza njega u tri se vožnje smjestio Šimun Borovčak iz autokluba INA Delta, a u drugoj subotnjoj Karlo Đaković. Mateo Jurišić pak imao je treću poziciju u sva četiri nastupa. Je, staze fora i dosta zahtjevna. Bilo je super i zanimljivo, jako bilo. Jako dobro me služio karting.
Mihajlo Zorić iz karting kluba Rijeka bio je nažalost u istoj situaciji kao Dominik Štiglić, jedini u svojoj klasi ovom prilikom. Najbrojnija konkurencija viđena je u klasi 4 Rotax Max Junior, u kojoj je sve 4 pobjede odnio Marko Turk iz karting kluba Koprivnica. Super, prvu trku sam uspio pobijediti, dobro sam startao i onda se sve odlično odigralo. Čestitam mojim prijateljima i suparnicima u kartingu, dobro su svi vozili i nadam se da će druga utrka isto tako proći. A staza mi se sviđa jako, šteta što nije bilo prije utrka puno, prije 2-3 godine se nije niti vozilo, a sad se nadam sljedećim utrkama i dalje u Virovitici. Gledajući cijeli vikend kao cjelinu, drugi vozač po broju osvojenih bodova bio je Mauro Štiglić iz autokluba Opatija Motorsport, a treći Aleks Šćulac iz autokluba Poreč Motorsport. Slijede Pendo, Mahnić i Kođaga, s tim da treba naglasiti da je Mahnić u subotu imao treće i drugo mjesto, no odustajanje u nedjelju stajalo ga je boljeg bodovnog učinka. Matija Jurišić iz autokluba Ri Autosport, vozač kojeg smo ove godine već gledali u prvenstvu Hrvatske na brdskim stazama i to u izrazito važnoj ulozi, nastupio je i pobjedio u klasi 5 Rotax Max Senior. Luka Raspor iz autokluba Opatija bio je drugi, Paolo Mavričić iz autokluba Opatija Motorsport treći, a iza njih Timotej Filipović i Roko Bogdan. Pobjeda u klasi sa prvog mjesta startno. Kontrolirao sam cijelu utrku koliko sam mogao, bila jedna greška malo veća, ali nema veze. Sve je prošlo po planu i jako sam zadovoljan. Pa meni se jako sviđa staza, jako je tečna, jako se mora paziti na tehniku, na putanje i na sve to drugo. Mislim da sam odradio jako dobar posao učeći stazu i to sve. Franko Škugor iz karting kluba Dubrava Šibenik bio je pobjednik u klasi Rotax DD2 ispred vozača autokluba Rijeka Igora Vičevića. Pa ovo mi je čak drugi put na Virovitici, staza mi se sviđa, a zadnji put sam bio davno, prije 5 godina skoro. Pa očekivanja su nam ispunjena, prva utrka u novoj kategoriji i prva utrka prvenstva Hrvatske ove godine. Pa mislim da je odlično prošlo, staza je najbolja što se može trenutno ponuditi i odlično prošlo. Klasu Rotax DD2 Master osvojio je Ivo Matić iz autokarting kluba Podravina Koprivnica ispred Zorana Šveca iz karting kluba Koprivnica i klubskog kolege Matije Kutičića. Jako dobro, obzirom da smo ove godine jako malo vozili, zadovoljan sam. Pa ova godina je takva zbog covida i zbog svega, tako da puno vozača ove godine ne vozi, što je prije vozilo, valjda će u budućnosti biti malo bolje. U klasi 8 KZ2 natjecali su se vozači kluba domaćina Kobra Virovitica, a u svim je vožnjama povratnik Filip Romić bio brži od Dorijana Vargovića. Pa da, meni je nakon 7 godina, budući da 7 godina nisam vozio karting, vidio sam se prvi put pojavio na stazi nakon 7 godina i evo danas vozim. Također u klasi KZ2 Master društvo isključivo iz Kobre, Nikola Samaržija na prvom, Tomislav Škvarić na drugom i Tihomir Škvarić na trećem mjestu. Prilično zadovoljan obzirom na sve, bez treninga, bez ovog, bez onoga, prvo mjesto, bez većih mukave, bez većih problema, tehnika odlično služila i organizatori su imali posloženo sve, savršena enca. Staza je odlična, koliko nije vožena, staza je vrlo čista, vrlo uredna, bez obzira na sve priče o veličini stazi, o brzini, meni jako draga staza i organizatorski složena predivno. Pa bilo je dobro, ali nakon jedno 5-6 krugova iskreno zafalilo me snage i to dosta. Nisam u formi i to se vidi po vremenima i po svemu. Pa borio sam se jedno par krugova sa Marđijom, ali to je se nakon par krugova se odvojio, onda je bilo lakše, ali problem je što nisam u kondiciji, što nisam. Treniram ja i dalje, ali ne vozim karting i onda je to sve drukčije. Klubski gledano, pobjeda je i u subotu i u nedjelju pripala domaćinima sa 70 osvojenih bodova u svakoj vožnji. Drugo mjesto pripalo je autokarting klubu Podravina Virovitica, a treće karting klubu Rijeka. Nadamo se da je ovaj lijepi vikend u Virovitici bio dobra najava jedne ljepše ere hrvatskog kartinga. Već gledamo lagano i prema sljedećoj godini. Nadamo se da će ipak pandemija popustiti malo, a imamo priliku da ovdje dovedemo i utrku centralne europske zone. To bi bila jedna kruna za ovu stazu i za ovaj klub i vjerujemo da ćemo svi zajedno u tom naumu uspjeti.